Osnovci škola Sveti Sava i Branko Ćopić iz Banja Luke, Branko Radičević i Vuk Karadžić iz Bratunca i Zabrđa, te učenici osnovne škole Aleksa Šantić iz Ugljevika, zbog vanredne situacije u svojim mjestima produžili su boravak na Jahorinju u sklopu redovnog izvođenja škole u prirodi. Svi su dobro i zdravo, veseli i zadovoljni i na svoju sreću nesvjesni teške situacije koja vlada kod kuće. Meni je ovdje jako lijepo, dobro se zabavljamo, a ujedno i učimo. Ovdje mi je fantastično, svake večeri se dobro zabavljamo u diskoteci, učimo ujutro i šetamo popodne i prijepodne i upoznajemo kulturu Jahorine. Ovdje smo na ekskurziji, super nam je. Super se zabavljamo, družimo se, zovimo i roditelje. Učite. Da, učimo, radimo i zadaće u slobodno vrijeme. Brigu o djeci na Jahorini vode njihovi nastavnici koji su u stalnom kontaktu, koliko je to moguće, sa roditeljima učenika. Roditelji nemaju razloga za brigu. Mi se svakodnevno čujemo s njima. Djeca imaju telefone u sobama, znači brojeve zovu. Mi imamo brojeve njihove zovu redovno. Izvještavamo ujutru i prije podne, znači poslije podne i ostalo. Tako da razgovaraju s djecom. Niko od djece nije zabrinut, ne plačeš, naprotiv, svi se raduju što ostaju duže. Imamo ove aktivnosti naše svakodnevne, tako da sve je redovno, sve je normalno. Ne osjetim u to neku nedostatak ti roditelj, mogu vam reći. Najbitnije da djeca nisu ponavljene? Ne, niko, na sva sreću, niko od djece nije bolestan, imamo dežurnu ekipu ovdje medicinsku. Tako da je sve pod kontrolom za sada. Više roditelji paniče nego djece. Sve dnevne aktivnosti se obavljaju, školske zabavnog karaktera, svi učenici su stabilnog zdravstvenog stanja, što je najbitnije. Vlada neki vedar duh i raspoloženje, učenici nijedni nisu ni zabrinuti, ni utučeni. Vjerujem da roditelji nemaju razloga za brigu. Ništa vam ne fali? Ništa nam ne nedostaje. Dobra volja tu, dobro raspoloženje i među nama i među djecom. Djeca i nastavnici iz Banja Luke, Bratunca, Zabrđa i Ugljevika ostaće na Jahorini dok se ne steknu uslovi za povratak kućama.